Kunem se danom kada smak svijeta nastupi i kunem se dušom koja sebe kori. Mi vas na skoru patnju upozoravamo, na dan u kome će čovjek dijela ruku svojih vidjeti, a nevjernik uzviknuti da sam Bog do zemlja ostao. Kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu s jedom učiniti, tako mi oni koji čupaju grubo i sređuju ono što nije sređeno, na dan kada se zemlja potresom zatrese, za kojim će slijediti sljedeći, srca toga dana bit će uznemirena, a pogledi njihovi oboreni. To je pouka za onoga koji se bude Allaha bojao. A šta je teže, vas ili nebo stvoriti? On ga je sazdao, svod njegov visoko digao i usavršio, noći njegove mračnim, a dane svijetlim učinio. Poslije toga je zemlju poravnao, iz nje je vodu i pašnjake izveo i planine nepomičnim učinio, na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe nevolja najveća, dan kada se čovjek bude sjećao onoga što je radio, i kada se džehennem svakome ko vidi bude ukazao, onda će onome koji je objestan bio i život na ovome svijetu više volio, džehennem prebivalište postati sigurno, a onome koji je pred dostojanstvom gospodara svoga strepio i dušu od prohtjeva uzdržao, džennet će boravište biti sigurno. Pitaju te o smaku svijeta, kada će se dogoditi, ti ne znaš, pa kako da o njemu zboriš? O njemu samo gospodar tvoj zna. Tvoja opomena će koristiti samo onome koji ga se bude bojao, a njima će se učiniti onoga dana kada ga dožive, da su samo jednu večer ili jedno jutro njezino ostali. O čemu oni jedni druge pitaju? O vijesti velikoj. Mi iz oblaka vodu obilno spuštamo i činimo da uz njenu pomoć raste žito i bilje i bašče guste. Dan sudnji je zaista već određen. Dan kada će se u rog puhnuti, pa ćete vi sve skupina po skupina dolaziti i nebo će se otvoriti i mnogo kapija imati i planine će se zdrobiti i priviđenje će biti. Džehennem će zasjeda postati, nasilnicima mjesto povratka, u kome će zauvijek ostati. U njemu svježine neće osjetiti, ni pića okusiti, osim vrele vode i kapljevine, kazne prikladne. Oni nisu očekivali da će račun polagati i dokaze naše su pretjerano poricali, a mi smo sve pobrojali i zapisali. Pa trpite, mučenje ćemo vam sve gorim učiniti. To je neizbježan dan. Pa ko hoće, gospodaru svome će kao utočištu poći. Sigurno će biti ono čime vam se prijeti. Kada zvijezde sjaje izgube i kada se nebo otvori i kada se planine u prah zdrobe i kada se poslanici u određeno vrijeme skupe, do kojeg dana je to odloženo, do dana sudnjeg. A znaš li ti šta je dan sudnji?
teško toga dana poricateljima. Zar mi nismo drevne narode uništili, i poslije njih, i one koji su za njima dolazili? Isto tako ćemo sa svim griješnicima postupati, teško toga dana poricateljima. Ovo je dan u kome oni neće ni prozboriti i pravdanje im neće dozvoljeno biti. Teško toga dana poricateljima. Ovo je dan sudnji, i vas i narode drevne ćemo sakupiti. Mi smo za nevjernike okove i sinđire i oganj razbuktali i pripremili. Kada će smak svijeta biti? Kad se pogled od straha ukoči i mjesec pomrači i sunce i mjesec spoje, tog dana čovjek će povikati: kuda da se bježi? Nikuda, utočišta nema. Toga dana bit će Gospodaru tvome prepušten. Toga dana čovjek će o onome što je pripremio, a što propustio, obaviješten biti. Sam čovjek će protiv sebe svjedočiti. Uzalud će mu biti što će opravdanja svoja iznositi. Toga dana će Gospodaru tvome priveden biti. Nije vjerovao, nije molitvu obavljao, nego je poricao i leđa okretao, a onda svojima bahato odlazio. Teško tebi, teško tebi. I još jednom, teško tebi, teško tebi. Zar čovjek misli da će sam sebi prepušten biti? A kad se u rog puhne, bit će to naporan dan. Nevjernicima neće biti lagahan. On je Gospodar istoka i zapada. Nema Boga osim njega, i njega uzmi za zaštitnika. Na dan kada se zemlja i planine zatresu, i planine, pješčani humci rasprcani postanu, nebo će se toga dana rascijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti. To je doista pouka, i ko hoće, put ka Gospodaru svome će izabrati. Onoga dana kada nebo bude kao talog od zejtina, a brda kao vuna šarena, kada bližnji neće bližnjega ništa pitati, iako će jedni druge vidjeti. Nevjernik bi jedva dočekao da se od patnje toga dana iskupi sinovima svojim, i ženom svojom, i bratom svojim, i porodicom svojom koja ga štiti, i svima ostalima na zemlji, samo da se izbavi. Zato ih ostavi, neka se napričaju i nazabavljaju, dok dan kojim im se prijeti ne dočekaju. Dan u kome će žurno, kao da kumirima hrle iz grobova izići, oborenih pogleda i poniženjem obhrvani. To će biti onaj dan kojim im se stalno prijeti.